Pozdrav kripto lovers i dobrodošli na kanal. Šule ovdje. Danas je na meniju Crypto Lite Ledger kartica pomoću koje možete na brzihem prebaciti kripto sa Ledger novčanika na CL karticu. Korisna stvarčica koja dolazi iz Banks kompanije u suradnji s našom omiljenom Ledger grupom. U današnjem videu idem si naručiti CL Ledger Mastercard karticu, pa ako vas interesira info o kartici i kako naručiti istu, ostanite sa mnom. Trenutno je kartica dostupna samo za otočane UK i korisnike iz zemalja Europske unije. Pogodnosti CL kartice, kao što sam spomenuo, brzi transferi između Ledger Live-a, brzi transferi kriptovaluta i obrnuto. Možete trošiti svoj kripto i možete podizati kredite, možete se zadužiti. Kriptovalute vam ostaju, zaštekate ih i plaćate nekakvu naknadu, uzmete neku drugu kriptovalutu. 2% cashback na svaku kupnju, znači u Giro je Mastercard kartica, možete trošiti bilo gdje u svijetu. Cashback je u obliku bank s kriptovalute, trenutno je negdje, ja mislim, oko 5 centi. Idemo delati. Evo, prvo što trebate napraviti, spojiti Ledger novčanik, ja imam Ledger S. Spojiti ga na mob ili na komp. Ja u ovom slučaju ću raditi jedno i drugo, ali radi bolje preglednosti idem na komp. Možete pogledati video o Ledger Live novčaniku, kako slati sa mobitela, primati i tako dalje. Gore vam je link na popis, pa bacite oko ako se interesira. Evo nas na desktop verziji Ledgera. Ovdje vam s lijeve strane vam se nalazi u ovom izborniku card. Evo ga, znači možete dobiti potpuno besplatno ovu karticu ako dodate na Banks aplikaciju vrijednost 100 dolara, 100 USD vrijednosti u bilo kojoj kriptovaluti. I možete naručiti besplatno, kasnije ćete vidjeti. Idemo na Create Account, ovdje ispunjavate sve potrebne podatke, ja u ovom slučaju odabirem Hrvatsku. Znači, kao što sam rekao, dostupno je samo za Europu. Nakon toga prolazite verifikaciju. Ja sam ufotkao osobnu prednju zadnju stranu i onaj face verification i nakon što obavite verifikaciju dobit ćete ovakve poruke. Ono je prije bio mail, ovo je mail gdje sam zahvalio na uspješnoj registraciji. Znači, free virtualnu karticu možete koristiti odmah. Idemo na ovu narudžbu fizičke kartice u fizičkom obliku. Evo, kao što sam prije spomenuo, znači, ako želite potpuno besplatnu karticu, samo šibnite gore 100 USD-a u obliku kripta i možete potpuno besplatno naručiti karticu. Ovdje su akaunti. Po defaultu je BTC, BXS i ovaj Ether. Također možete dodati stabilne kriptovalute, ja ću dodati euro, Tether. I to mi je dosta za sada. Idemo na order or card ponovo. Order card. Znači, ovo sam stavio za primjer, znači ovdje možete poslati na primjer 100 USD Tethera. Ili u drugom slučaju platiti 6 eura shipping fee, znači PTT troškove. U slučaju kad bi dodavali, sami idete dolje, kopirate adresu novčanika, pošaljete USD Tether i to je to. Evo, ja sam sad postavio Google autentifikator. Idem sad prvo. Idem prvo dodati neku lovicu na glavni račun. U biti tu sam napravio grešku jer sam dodao 6 eura na glavni račun. Kasnije ćete vidjeti zašto, ali dobro, nije bitno, nek stoji. 6 eura sam dodao sa obične kartice Maestro, znači tekući kunski račun. I prošlo, uspješno sam dodao 6 eura, vidjet ćete kasnije. Također pokušao sam preko crypto.com kartica, ali ne daju, ne znam u čemu je problem. Evo,
transakcija je odbijena iz ne znam kojeg razloga. Vjerojatno radi poradi konkurencije. Ovo je Visa, ovo je Master. Ne znam. Mada sam digao lovu gore sa Visa Maestro kartice koja je čak i u kunama. Idemo na confirm. Evo, transakcija odbijena. Što se tiče Zagrebačke, mogli ste vidjeti, uspješno je prošlo. Evo ga, 6 eura je dodano na moj račun. Zatim idemo ponovno na card. Idemo ponovno da naručim fizičku karticu. Znači, u ovom slučaju ja ću platiti PTT troškove i platiti ću Mastercard karticom. Znači, primaju samo Mastercard karticu. Evo ga, nakon što uspješno platite, morat ćete postaviti PIN, kod. I evo, možete vidjeti gore u desnom kutu da je kartica naručena i da je već na putu. Očekujem da ću doći za jedno 7 dana. Evo ovdje, otišao sam ovih 6 eura koje sam greško dodao, sad ću ih naravno kupiti ću Bitcoin. Idemo exchange, confirm. Ovo ću dobiti za 6 eura Bitcoina. I to je to. Evo sad kad imam na kart, možete vidjeti da mi je stanje računa 6 eura, to je biti u Bitcoinu. Znači imam 0.000377. Evo, ovo je primjer kako izgleda na mobilnom uređaju. Znači isto je slično, evo vidjeli ste. Mastercard kartica. Evo sad je stanje računa bilo 5.DZ pošto je Bitcoin malo pao. Evo to je to, lipi moji. Ako želite naručiti ovu karticu, ja ću je naručiti, meni treba. Ja sam platio 6 eura, kao što sam prije rekao, znači možete dodati stotku gore i naručiti je besplatno. I ono što sam zaboravio reći, znači u stvari rekao sam, možete plaćati na masu mjesta jer je to Mastercard kartica, tako da i usput dobijati 2% cashbacka u BXX tokenima, takozvanim bank tokenima. Vidimo se, slušamo se u drugom videu i sretne nadolazeće fešte.